Dakle, evo nas ponovo nazad. Oprostite na casual izgledu. Kaj sam htio spomenuti danas je posebni dio. Zadnji put sam uploadao jedan mali kung fu filmić. Sad zašto kung fu filmić? Uglavnom, zato jer ja jako volim borilačke vještine, kao što sam prije spomenuo, i isto tako volim, kak da kažem, cijeli taj posebni feeling i posebni look i posebni stil oko borilačkih vještina. Još kad sam bio jako mali, onda sam otišao u kino i vidio po prvi puta Bruce Lee-a u njegovom Zmajevom gnijezdu, a isto tako sam bio nevjerojatno fasciniran sa svijetom ninja. U kinu je bio film Ninja 5 elemenata, apsolutni šund, ali u to je, kad sam ja bio mali, to mi je bilo vrh vrhova, nevjerovatni ninja potezi, njihove posebna oružja i njihove tehnike i to sve skupa, tako da normalno počeo sam se baviti sa borilačkim vještinama. Imam dapače, isto možete naći na YouTube-u moj mali YouTube channel koji se zove Gogs Kempo, na kojem prezentiram nešto malo više od svojih borilačkih vještina. Moje iskustva sa svim tim borilačkim vještinama su bile različite vještine, počevši od onoga što je bilo dostupno. Sad kad sam ja bio mali, imali smo karate, taekwondo i judo. Najbliže je bio u mojoj osnovnoj školi karate, pa onda su roditelji zaključili kak smo živjeli u tom jednom tada relativno opasnom kvartu, mada nije bio ništa baš nešto posebno opasa, meni se, hvala Bogu, nije ništa nikad posebno opasno dogodilo. Mislim, dobio sam batina tu i tamo, ali ništa, nije bilo noževa, pucanja i tak dalje, hvala Bogu. I onda sam se upisao na karate, a to je bio Shotokan karate u školi i sve skupa tamo sam bio 5 godina, ili u prevodu 5-6 godina, svoju cijelu osnovnu školu. Nakon toga, karate kao vještina je fantastičan. Karate je odličan za djecu, dapače preporučam ga, karate i taekwondo, obadvoje fantastične vještine, i ako treba upisati, pogotovo ako ima u školi organizirano ili posebne škole koje nude baš trening programe za djecu, jako su dobri i odlični, preporučam ih svakako. Normalno, prva stvar, glavna osnovna stvar je trener. Kakvi su treneri, da li su dobri treneri, na šta se najviše stavi naglasak. Naprimjer, moj trener, Shotokan karate bio jako natjecateljski sport i bila su velika natjecanja, Karate Open Cup Zagreb, Karate Hrvatska Open Cup i razne karate natjecanja i tak dalje. Što mene ko klinca uopće nije zanimalo, mene više ta vještina zanimala i to sve. I tak, ne znam, moj prvi majstor u japanskim vještinama se zove sensei. Moj prvi sensei, sad kad pogledam, pa ne znam, sreo sam puno bolje senseije. Nije da je on loš, dapače svi koji ga znaju, koji znaju mene i koji znaju o čemu i o kome se priča. A kaj ja znam? Na primjer, ne budem pljuvao. I ko što se kaže, ako nemaš reći nešto dobro, nemoj reći bolje ništa. Ja mogu reći da je bio za neke stvari je bio dobar i super, a ovo drugo, kako kome, jel, kako mi se sviđa, ok. Nakon toga neko vrijeme nije bilo borilačkih vještina, upisao sam se u srednju, pa onda cijeli prijelaz, to sve skupa. Ali moja ta ljubav prema borilačkim vještinama i žeđ je rezultirala u tome da sam došao do vještine koja se zove Aikido. Aikido je isto fantastična vještina, potpuno drugačija od karatea. Karate je napravio popularnim jedan profesor fizičke kulture, te isto tako mislim da je bio profesor sociologije, Gichin Funakoshi u Japanu. On je originalno došao sa Okinave i to su bile okinavljanske borilačke vještine koje on prezentirao u Japanu i započeo škole i onda je karate postao velika stvar. No, ja sam pristupio drugoj borilačkoj vještini, Aikido. Aikido koji je osnovao, to jest oformio onako kako ga poznamo danas, Morihei Ueshiba, ili poznati pod nazivom O-sensei, ili veliki učitelj, osnivač, genije.
frajer, mislim svi su oni bili geniji u svojem, jel, u svojoj vještini i on je bio jedan od onako prosvjetljenih, to je kad čovjek dođe na tu vještinu da radi one neke stvari koje su fakat ono što se vidi u filmovima pa još i više, samo ih on radi za pravo, jel? Dok je karate jedna udaračka i ritačka vještina, ritačka odritanje, aikido je jedna više, ne bi je baš nazvao hrvačka vještina, ali vještina padova, bacanja te iskorištavanja energije protivnika i zakona prirode, gravitacije, centrifugalne sile i tako dalje, kako bi se nosilo sa protivnikom. I tamo sam bio isto 2-3 godine. To je bio Kino Kenkyukai Ki Aikido iz Ki Aikido dojo Zagreb. Jako dobar dojo, jako dobri učitelji, preporučam, još uvijek u Novom Zagrebu, ko želi Aikido trenirati, definitivno preporučam, pogledajte, imaju stranicu i sve, Ki Aikido dojo Zagreb. Ali nakon toga još uvijek, pošto je Aikido, najbolje to opisati kao džedajska vještina. Mind, body, soul, all together as one. I osjećati ki, koji je mistična energija koja prolazi kroz sve, koja nas povezuje i ujedinjuje u jedan svemir. Isto kao The Force, jel? Ali u biti fantastična vještina, ali meni je još uvijek palilo onaj Tako da sam nakon Aikida pošao i tražio nešto malo više, kak da kažem, šaolinskije. I to sam našao u klubu borilačkih vještina Shaolin. Klub borilačkih vještina Shaolin ima Shorinji ili Shorin Kempo. Shorin Kempo je vještina koja je uglavnom, najbolji prevod bi to bio japansko boksanje. Znate kako imate tajlandsko boksanje ili Muay Thai, kako imate kinesko boksanje ili Chuan Fa ili različiti Chuan kao što su Tai Chi Chuan ili Wing Chun Chuan. Uglavnom ovo to je japansko boksanje, Kempo, koji dolazi od kineskog Chuan Fa. Zapravo ima sličnih dijelova kod Kempa sa karateom, znači imamo šakanje, imamo ritanje, imamo koljena, laktove, glave, ali isto tako imamo i hrvanje, aikido, jiu-jitsu zahvate, bacanja, noževe, palice i sve te neke stvari, pod genijalnim i odličnim majstorom kojeg sam tamo upoznao i postao prijatelj s njim, majstorom Grgom. I ako neko traži jednu zaokruženu vještinu, fizički vrlo zahtjevno, mislim, radi se sparing, radi se u paru, radi se puno vježbe snage, vježbe izdržljivosti, vježbe svega, i to je cijelo jedno veselo Kempo društvo, tako da bio sam i na Kempu. Na Kempu 5 godina, ili 5 godina recimo, i nakon 5 godina postao sam nosioc zvanja prvog majstorskog stupnja. I isto tako nakon toga, zbog životne situacije, fakulteta te svih ostalih stvari koji su se upleli, sam neko vrijeme nisam mogao trenirati. I malo mi je to, sve skupa tak, ali kaj ćete. I nakon toga, nakon Kempa, nešto sam malo podučavao Kempo na fakultetu gdje sam studirao i tako dalje, samobrana za žene i tak neke stvari. Poslije toga sam se počeo družiti sa još jednim boksačima, ovaj put kineskim boksačima ili ti dečkima i curama iz kluba Wing Chun Kung Fu. Dakle, Kung Fu i Wing Chun Kung Fu je jedan vrlo karakteristični sažeti oblik Kung Fua, poznat po svojoj direktnosti i praktičnosti na kraju. Uglavnom, bazira se na fizikalnim principima, najkraći put između dvije točke je ravna crta, ekonomiji pokreta i razvoju osjećaja, ne kao osjećaja, nego razvoju feelinga koji se dobije kroz konstantno vježbanje, koje dolazi kroz drillove najbolje bi rekao ulazi u ruke, i onda iz toga jednostavno
se razvija osjećaj za percepciju kroz taktilnu percepciju, kroz vizualnu percepciju i tako dalje, sa odličnim, fantastičnim ljudima sa Gornjeg grada. Isto tako imao sam prilike tu i sresti različite majstore borilačkih vještina, kao što su Emin Boztepe, majstor koji je napravio posebni Wing Chun, svoj Wing Chun koji se zove EBMAS Wing Chun Kung Fu, ili Emin Boztepe Martial Arts System, sistem treniranja Wing Chuna, jel to Wing Chun. I to su isto odlični ljudi, možete ih naći na Martinovki, imaju jako dobrog trenera. Kog sam još upoznao od ovako velikih majstora? No, nećemo sad, bilo bi predugačko da sad ja pričam svoje nekakve stare borilačke priče, a osim toga to nije tema ovog videa. Tema ovog videa je, osim tog, borilačke vještine i ja, zašto sam postao onaj zadnji video, da objasnim, a isto tako dosta čujem okolo kao joj, ljeto dolazi, moram početi vježbat, jel? I to je, ne znam zašto bi sada kao, aha, ljeto dolazi, moram početi vježbat da se pokažem za plažu. Pa bilo bi zgodno da ljudi kažu kao, dođe, ne znam, jesen, dođe zima, dođe uvijek, pa da se malo pokažem na plažu, ako je ako to potiče vježbanje. Ali nije u tom poanta. Vježbat tako da bude zdravo bilo tijelo, potaknut sa jednom knjigom koju sam pročitao, volim te nekakve knjigice čitati oko vježbanja i tak dalje, svaki savjet je dobro došao, i od ljudi i od knjiga i tak nešto. Ima jedan tip koji je rekao, dapače jedan tip koji predaje na Vojnoj akademiji i napisao je ovu knjigu, to sam htio spomenuti, Corpse Strength. Corpse Strength, evo je, možete pročitati, to je napisao Sergeant Paul J. Roanoke Jr. Paul Roanoke Jr. Dakle, Paul je napisao ovu odličnu knjigu Corpse Strength, u kojoj kaže ovak zapravo, sad mi je neko rekao, aha, postani marinac u 10 dana. Ne. Napisao je knjigu za ljude koji rade fizičke poslove. Dakle, pod fizičke poslove mislim onak, aha, radite kao, na primjer, kuhar, cijelo vrijeme stojite u kuhinji, ili radite kao apotekar, cijelo vrijeme stojite kao apotekar ili apotekarica u kuhinji, ili radite kao jastriček u vrtiću, cijelo vrijeme moving okolo sa klincima, radite kao učitelj, radite kao prodavač ili prodavačica, radite kao izvođač, radite na štandu, radite sa ljudima, radite bilo koji posao u kojem cijelo vrijeme koristite svoje tijelo. Zašto to spominjem? Ovaj tu mali set vježbica koji je on tu napravio ima jednu premisu. Ovo je knjiga za vježbanje da ljudi budu u formi, zbog razloga toga što ne samo njihove vještine njih prehranjuju, nego isto tako njihovo tijelo, najvažnija mašina koju će ikad imati, njih prehranjuje. Prvo trebaš biti zdrav da obavljaš svoj posao. Sad, ako je neko dizajner koji radi na kompjuteru cijeli dan ili radi od doma i na primjer strga nogu, još uvijek može doći do kompjutera i raditi svoj posao. Ako je neko, na primjer, samo na kompjuteru i radi to i njegov posao ne iziskuje puno micanja, i njemu isto može koristiti ova knjiga ako hoće doći u formu. Ali ova knjiga je napisana u biti za ljudi koji rade takve poslove, u kojima je njihovo tijelo esencijalno. Sad, dve super stvari iz ove knjige je prvo, ono piše o čemu se radi, drugo, zašto se to radi, treće, koje vježbe treba raditi i četvrto, kako ih napraviti. Ako hoćete, možete ići u dvoranu i tu vam piše, napravite taj program tak i tak za dvoranu, ili možete to napraviti doma bez ikakvih utega. Ono kaj vama u ovoj knjizi kaj vam treba, možete si nabaviti, znate one velike boce vode, one ogromne velike boce vode, napunite si to sa vodom i nađite vani na dvorištu neku štangu na kojoj se možete podići i to je sve što vam treba, možete to tako raditi. Ja imam neke malo utegiće, ove kettlebellove koji su jako dobri, uzmite kettlebellove i isto nabavite si štangu, stavite ih na vrata, može vam to pomoći. Dakle, vrlo jednostavno je vježbati, najvažnije je htjeti vježbati. Program je jednostavan i program od vas neće napraviti Schwarzeneggera. Neće od vas napraviti onak, aha, modela
koji ide na nekakve izbore, beauty contest ili tako dalje. Ne, ali će vas dovesti u formu i naravno izgledat ćete bolje. I to je sve skupa poanta ove knjige. Isto tako, jedna od jako najvažnijih, po meni najboljih tih knjiga koji sam našao okolo vani je zapravo ova tu, Charlie Bronson Solitary Fitness. Charlie Bronson Solitary Fitness je jedna od najboljih knjiga za ljude koji hoće doći u formu, koji hoće izgledat ok, osjećat se ok, a neću potrošiti 10.000 milijuna kuna na opremu, razne članarine, razne stvari koje treba kupiti, nabaviti, suplemente i tako dalje, dodatke hrani, prehrani, ishrani i tako dalje. Ovo tu za ovo vam treba vrijeme i volja i to možete raditi. Charlie Bronson, napravit ću jedan video ko je Charlie Bronson i o čemu se to zapravo radi, potražite ga na internetu. Charlie Bronson je čovjek koji je zbog svog načina ludog života u zatvoru. I on je napravio tu knjigu koja se zove Solitary Fitness, pošto je on u samici, solitary, kako on vježba u samici bez ikakvih pomoćnih sredstava ili bilo čega. I ko što on kaže, ako ja to mogu u samici, onako u jednoj sobi koja je 2x2, i mogu izgledati ovak, a čovjek stvarno kad ga vidite onak izgleda stvarno hrgetina. Dobro, on ima jako puno vremena i on samo to radi svaki dan, tako da normalno da izgleda ko hrgetina, jel? Hulk, smash. Ali s druge strane, on kaže, ako to mogu ja u samici, to sigurno vi možete vani na slobodi u svojoj dnevnoj sobi. Eto ga. Isto ima savjete kako, zašto, gdje, s čim, šta raditi, za koje mišiće raditi, koje vježbe i to sve skupa. Dakle, ako hoćete doći u formu, treba vam malo vremena, treba vam malo predanosti, treba vam malo strpljenja, zato jer najgore, evo iz mog iskustva, to se radi se o vježbama koje stvarno nije to, kako da kažem, zabavno, ali ko što ovaj kaže vojnik, nemate 5 godina, jel? Ne radimo te vježbe zato jer su zabavne, radimo te vježbe zato jer radimo vježbanje, a vježbanje radimo da bi bili u formi. A u formi ćemo biti da budemo u formi, da imamo korisno sve skupa tijelo. Sad ako tražite nekakvi program koji će od vas napraviti epskog ljepotana i tako dalje, to nije taj program. Ali ako tražite nešto da dođete u formu, da se malo stegnete i da se osjećate bolje u svojem tijelu, te dve knjige, to su jako dobre knjige i isprobane knjige, slijedite ove, kako se zove, njihove upute. I to je jako, jako dobro. Osim toga, ako tražite borilačku vještinu, o tom ćemo više raspravljati u mom sljedećem videu, pa stay tuned, gledajte i dalje, vas oba dvoje, i niš. I nadam se da ćete biti lijepi na plaži, a ako imate sreću da idete na plažu. Prospite si pjesak na balkon i legnite na njega i eto vam plaža. Prek vikenda, ako nemate godišnje. To je to. Enjoy!